Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o najbitnijim vitaminima za sve vas koji imate nešto što se naziva artroza kuka. Ja o artrozi kuka izuzetno puno znam i vam zadnje 23 godine svaki dan radim sa ovakvom vrstom problematike. I ono što se zapravo događa, u velikom broju slučajeva ćete vi u potpunosti ignorirati one rane simptome bolesti, oni će kasnije preći u puno težu perspektivu, potpuno ćete se loše liječiti jer vi svi znate šta radite kada imate određene vrste tegoba u kukovima i to je puno puta pravocrtna linija gdje se situacija samo sa vremenom sve više i više pogoršava. Vi kada imate artrozu samoga kuka, imate u najvećem broju slučajeva problema sa nečim što mi nazivamo hrskavica zgloba. Jer mi kada govorimo o našem zglobu kuka, on apsolutno cijeli naš život podnosi jako velika opterećenja. Ovo je specijalno puno veći problem kod osoba koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu dugi vremenski period. I veliki broj vas, nažalost, ima desetljećima prekomjernu tjelesnu težinu i značajno opterećujete vaše kukove. Pušenje, loš način života, stres, prehrana, fizički napori. Dakle, veliki broj vas koji su se dugi niz godina fizički imali iznimne napore, specijalno vezane uz, recimo, posao u koji se bavite, možda nekakvi sportaši i slično, puno puta u starijim godinama života dobije se artroza kuka. Ono što je specijalno, dakle, bitno, artrotske promjene u nastanku su najčešće nekoliko, čak i desetljeća. Oni se puno puta jako lako, ajmo tako reći, potiho prikradaju svima vama. Vi ne shvaćate da imate artrozu kuka dok, rekli smo, najčešće ignorirate one početne simptome i oni kasnije postanu sve gori. Otečenost, bolnost, teška pokretljivost, dakle, apsolutno ukočenost kukova i okolnih struktura su jako karakteristični za ovu vrstu problematike. Međutim, ono što sva istraživanja navode, postoje specijalno dva ključna vitamina. Ukoliko vi u kroničnom ste nedostatku njih, a u najvećem broju slučajeva ćete biti, vaše artrotske promjene će biti značajnije gore. I molim vas lijepo, saslušajte mi. Uvijek ću za ove vitamine koje ću vam danas govoriti, reći ću vam koji su vam najbolji izvori u hrani i ako ih redovito konzumirate, imate puno bolju perspektivu da se situacija sa vašim artrozama kuka puno bolje stabilizira i na kraju krajeva, ja bih sad zapravo rekao, da prevenirate daljnja oštećenja i problema vezanih uz artrozu kuka. Jer mi kada želimo zapravo govoriti, artroza kuka se dijeli na primarnu artrozu koja je genetski oblik bolesti i sekundarnu artrozu koja je uzrokovana vanjskim utjecajima. Ono što se zapravo zna, artroza kuka je puno puta vezana čak i sa genetskom predispozicijom, nekakvim drugim bolestima kuka, rekli smo raznoraznim vrstama ozljeda i slično. Prvi vitamin koji ću vam specijalno preporučiti iz današnje perspektive i izuzetno je ključan za zdravlje vaše hrskavice i vašeg artroze kuka biti će vitamin B3. Kada govorimo o vitaminu B3, on se naziva iniacin, inicijanamid, važan je vitamin koji mijenja lipide i topljive u vodi. Nevjerojatnu ulogu ima u pretvorbi ugljikohidrata, masti, proteina u gorivo za stanice, promiče zdravlje stanica i štiti naš DNA. Istraživanja pokazuju da značajno čak štiti od raka grla i raka ždrijela. Ovaj vitamin igra ključnu ulogu u funkcioniranju našega mozga, našega srca, apsolutno krvnih žila. A jedan od onih najkrasnijih situacija, ali vezano je za same artrotske promjene, biti će da on izuzetno protuupalno djeluje. Jer vi kada imate, rekli smo, artrozu kuka, imat ćete bolove, otekline, ukočenosti, imat ćete silne upale hrskavice i okolnih struktura u vašem kuku. Jedan od onih najboljih vitamina koji će vam iz te perspektive smanjiti vaše tegobe upravo će biti vitamin B3. Vitamin B3 apsolutno smanjuje upale u stanjima kao što se naziva osteoartritis. Ono što je jako nama bitno, vitamin B3 nalazimo u izuzetno velikom broju kvalitetne hrane, gdje ćete mi naći vitamina B3 da si pomognete vašoj artrozi kuka. Ajde, molim vas, razmišljajte mi. Mi kada govorimo o zdravoj prehrani, govorimo da meso želimo jesti umjereno samo tokom jednog tjedna. Ja bi čak rekao 5 dana u tjednu smijete pojesti po nekakav manji komad mesa, ali ne više, barem 2 puta tjedno, ne jedete uopće samo meso. Međutim, mi kada govorimo o najkvalitetnijim izvorima vitamina B3, njega ćete mi naći u organski, dakle, proizvedenom mesu, specijalno govedina, piletina, čak i recimo puretina. Dakle, organsko meso tu i tamo umjereno jesti jako je dobra perspektiva. Dalje ćete mi naći vitamina B3 jako puno u ribi, specijalno u divlje ulovljenoj ribi, kao što su losos, skuša, sardina, haringa i ovakve vrste namirnica. Dalje vitamina B3 nalazite jako puno u sjemenkama suncokreta, kikirikijum, grašku, smeđoj riži, gljivama, avokadu, slatkom krumpiru, šparogama, što je nevjerojatno bitna situacija i upravo će nama značajno pomoći ovu perspektivu. Dakle, molim vas, vodite mi računa. Ukoliko imate artrozu kuka, ove vrste namirnica trebate jesti ili jednostavno uzimajte adekvatne dodatke prehrani na bazi vitamina B3. To nam je prva preporuka. Druga preporuka će vam biti apsolutno vitamin B6. Kada govorimo o vitaminu B6 od proizvodnje crvenih krvnih stanica do pretvaranja zapravo hrane u gorivo, vitamin je topiv u vodi, značajno podržava zdravlje jetre, krvnih stanica, kože, očiju, živčanog sustava i on se također naziva piridoksin, jedan od važnih vitamina skupine B6. Ono što je nama bitno kod recimo vitamina B6, kao i svi drugi skupine vitamina, dakle vitamina B skupine, ima iznimnu perspektivu u poboljšavanju funkcije dakle vašega mozga i vašega živčanog sustava. I onda što je nama, rekli smo, bitno da ove naše tegobe koje uključuju bolove, otekline, ukočenost, da se na potpuno prirodan način smanjuju. Upravo tu veliku perspektivu će vam igrati vitamin B6, jer niske razine vitamina B6 su povezane sa povećanim simptomima dakle same artroze kuka, uključujući jako veliku bol, što moramo itekako voditi računa o tome. Dakle, ukoliko imate kroničan nedostatak vitamina B3 i B6, vaši simptomi će sigurno biti gori i vi sve što želite, želite i unositi hranu bogatu vitaminom B6. Vitamina B6 naravno imate puno u organskoj goveđoj jetri, organskim pilećim prsima, organskom mlijeku, organskoj rikoti, siru, lososu, tuni, jajima, organskim pilećim jetrama, mrkvama, špinat, batat, zeleni grašak, banane, slanutak, avokado, luk, pistacije, kestenje, lubenica, bazga, mango, ananas, marelice, recimo grožđe, krcate su sa vitaminom B6. I opet je situacija kao i sa vitaminom B3. Vi ako ova dva vitamina redovito unosite uz hranom kvalitetne dodatke prehrani, vi ćete imati puno manju perspektivu oštećenja, problema sa vašom hrskavicom i na potpuno prirodan način ćete smanjivati simptome ove ponekad ili zapravo izuzetno teške bolesti i oboljenja. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća videozapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod videozapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanala. Hvala lijepo što me pratite, do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, vi koji patite od bolesti zglobova, imate nešto što se naziva artritis, osteoartritis, artroza. Možda imate oboljenja koljena, možda imate oboljenja kukova, kralježnice ili bilo kojeg drugog zgloba vašeg tijela i vašeg organizma, jer bolesti zglobova su danas izuzetno učestale posljedica ovoga načina života koji mi danas naravno živimo. A svi vi koji želite si dati šansu za najbolje liječenje vaših tegoba bez ikakvih nuspojava i na potpuno siguran način, dođete ovdje kod mene u ordinaciju. Ja vam zadnjih 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i jedna od onih mojih uskih specijalnosti je upravo trajno liječenje vaših oboljelih zglobova. U mojoj ordinaciji ćete dobiti najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa kompletnom edukacijom vas, od mene osobno, o najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrani i generalno promjenom vašeg načina života koji će osigurati da vaši zglobovi budu trajno izliječeni bez ikakvih nuspojava. I svi vi naravno koji želite doći kod mene u ordinaciju, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate doći ovdje kod mene u Valpovo, ja ću ovdje vama svima osigurati jedan krasan smještaj i mi svi zajednički ćemo se potruditi da trajno sigurno izliječimo vaše bolesti i oboljenja vaših zglobova, jer vi to na kraju krajeva u potpunosti zaslužujete.